Igumanija Jovana je rođena u selu Belici kod Struge u Makedoniji u leto 1914. godine. Roditelji su i Antonije i Poliksenija Srbović, trgovci iz Struge. Na krštenju je dobila ime Sevastija. Od je bolovala od paralize koja se iz godinu u godinu sve više pogoršavala. Usla te bolesti napustila i osnovnu školu svrši se svega dva razreda. Posle smrti Sevastijnog oca, njena majka Poliksenija, odlazi u manastir Kalište i tamo, poslije vremena, prima monaški postreg od vladike Nikolaja, dobivši monaško ime Paraskeva. Mala i bolesna Sevastija također odlazi s majkom u Kalište. Tamo u manastiru ostaje sve do 1936. godine. Pored svoje majke i manastirskih sestara, ona se toliko navlika na manastirski život da i sama zaželala da se zamonaši. Godine 1935. u Kalište je došao Svetogorac iz manastira Hilandara Arhimandita Rafailo. Sestre su u njemu vidjele svetog i velikog duhovnika i molitvenika. Videvši malu Sevastiju kako strada od padavice, otac Rafaela se za nju usredno molio Bogu. Posle tih njegovih molitava, Sevastija se iscelala i više nikada nije imala napade te opake bolesti. Sestre su proslavile Boga, videći da ju je gospod iscelio molitvama hilandarskog duhovnika. Ovo čudesno isceljenje učvrstilo je odluku kod Sevastije za monašanjem i životom u devičanstvu. Zato se više nikako nije odvajala od svog duhovnika i svetog Božijeg starca. Kada je 1936. godine Arhimandet Rafailo poveo iz Kališta u Jovanje 12 stara, sa njima je pošla i sestra Sevastija. Bila je malo grasta, punočka i blagorodnog izgleda, ali ničem nije odavala neku osobitu sposobnost. Tek kad progovori onako tiho i bogobojažljivo, vidite da je ta duša sa puno Božije blagodati i mudrosti u sebi. Zato je bila omiljena među sestrama u manastiru. Vladika je sve to i sam osjetio i dono odluku da je za monaši odmah po prelazu iz Makedonije u Jovanje na Blagovesti 1936. godine. To je valjda bilo i prvo monašnje u devičkom Jovanju. Na monašanju je Sevastija dobila monaško ime Jovana, u čast svete mironosice Jovane koja je sačuvala glavu svetog Jovana krstitelja da je zločesta i rodijada više nebešasti. Duhovna majka koja je privala Mati Jovanu u monašenju bila je vraćašnička igumanija Mati Jelena. Mati Jovana je kao monahinja uvijek bila tiha, čutljiva i ozbiljna. Imala je više poslušanja, pevala u crkvi za levom pevnicom, radila u kuhinji, u trpezariji, posluživala goste. Strogo je vodila računa o starima ili bolesnima kojima treba raznositi obroke po kelijama. Zato je duhovnik otac Serafim nazvao, kako sam veli, siropita teljnica što znači ona koja brine za hranu siromašnima i nemoćnima. Godine 1951. mati Jovana iz manastira Jovan je premeštena i postavljena za nastoteljicu u manastiru Sretenje u Ovčaru, u kojem je već bilo 20 sestara. Zamenivši gumanju Anu Adžić koja je primila manastir vraćešnicu, mati Jovana se, zahvaljujući svome smirenju, veoma dobro uklopila u novo sestrinstvo. Ali kada je episkop Žički Vasilij Kostić odlučio da manastir Vavedenje od parohijske crkve ponovo pretvori u ženski manastir, on u sretenju postavlja za igumaniju namestnicu, stariju i iskusniju monahinju Minodoru, a jumaniju Jovanu sa 11. stara premešta u sveto Vavedenje. Tako mati Jovana, puna vere i blagodatne sile Božija, osniva novo sestrinstvo u manastiru, možda najstarijim među ovčarskim manastirima, 1975. godine. Pod njenim rukovodstvom ovedenje je obnovljeno i uređeno kao nikada ranije. Kad je osjetila da će promeniti ovim svetom, pripremila je i najmenola za novu igumaniju iskusnu i veoma sposobnu monahinju Fevroniju. Mati Jovana, primivši pred smrt svetu tajnu ispovesti i pričešća, oprostila se sa sestrama i tiho i mirno sa molitvama predala dužu svoju gospodu, kome je u svetom njegovom miru kao monahinja stalno i služila. Upokojila se 1. marta 1992. godine i sahranjena je u manastirskoj porti nad monaškom groblju. Gospode, molitvama svetih i pravednih Tvojih ugodnika, pomiloj i nas grešne. Amin.